Evo ga, krenula nam je skupina na 200 metara, pratimo sad sve na tjesateljice. Tamo u trećoj stazi najbolje djeluje Barbara Pešut, vidit ćemo sada ostale koliko mogu trčati, ali Pešut se ovdje probija, ali vidimo da li će biti promjene, ali četvrta staza čini se, četvrta staza. Evo ga, krenula nam je utrka na 200 metara. Tamo Perezić u drugoj stazi, imamo tu i u šestoj stazi Cecić, ali sada se tu Miča isto probija, vidjet ćemo sada završnicu ko će tu izdržati na kraju. Vjetar je ovdje dosta, čini se u prsa, 25-23. Evo ga, krenula je tamo utrka na 200 metara. Tamo znači Lončare, Krisek, Drljačić, Milutinović. Čini se da Koščak nema. Sad ćemo vidjeti Drljačić tamo ide prema naprijed. Milutinović i Lončarek se drže jedna u drugu ovdje. Sad ćemo vidjeti Drljačić pobjeđuje sa 24-26 će biti.